Pa ja bih htio prokomentirati ovo današnju prisegu suca Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Moglo bi se reći da će to do 27. svibnja biti kad ja te sudi, kad ja te tuži. Znači, s jedne strane će on i dalje obnašati dužnost na Visokom kaznenom sudu, s druge strane je prisegnuo za glavnog državnog odvjetnika i baš me zanima kako će rješavati slučajeve gdje je DORH kao strana u postupku, znači u sljedećih evo, gotovo 2,5 mjeseca. Mislim da se sa ovim imenovanjem moglo sačekati i u sljedećem sazivu Sabora, s obzirom da je Zlata Hrvoj Šipek otvoreno rekla da nema namjeru prije vremena otići sa svoje funkcije. Zapravo, ovo je nešto s čime zaključujemo ovaj saziv Sabora koji će biti raspuštan sutra. Što vi kažete, evo, mi smo 4 godine praktički sjedili u Saboru, ocjena nekakva saziva? Ne bi ja Saboru dao ništa veću ocjenu od dvojke, kao što daju hrvatski građani po svim anketama. Razlog je prvenstveno poluprazna sabornica. Znači, evo, 4 godine je prošlo, vjerujte mi, ja 20% saborskih zastupnika ne bih prepoznao, niti sam ih upoznao. To su osobe koje se pojavljuju jednom u 2 tjedna i mislim da tu stvarno treba neke stvari konkretno mijenjati. Jako loša se slika šalje kada je sabornica prazna. Svako mora odgovarati za svoj posao. Običan građanin kada jedanput, dvaput ne dođe na posao, dobije opomenu pa otkaz. To se ovdje ne događa i onda imate ovu praznu sabornicu i to je onako otužno. Nas, ja bih rekao, 15-ak ima koji smo redoviti bili, a svi ostali s vremena na bijele. Kako vi gledate prepucavanje predsjednika i premijera, obavljanja svoje, treba li Matić biti VD ili trajno rješenje? Ja ne znam koji je na kraju i koje su točne informacije sa sastanka između samog predsjednika i ministra obrane, je li tu bilo nekog dogovora ili kasnije predsjednik promijenio svoju odluku, ali mislim da je jako loše da se općenito o ovako bitnim funkcijama koje su vezane za sigurnosno pitanje države raspravlja u javnosti. To su stvari koje se moraju rješavati mimo medija. Ova osoba prepucavanja se ne mogu dozvoliti i dovesti sigurnost države u pitanje.